Mrežnica, dio mog života. Radio Mrežnica. Jezik Dugorešana i Karlovčana nadaleko je poznat i daleko se čuje. Gdje god se u lijepoj našoj našli, brzo će vas smjestiti i naći vam geografski položaj, jer kako kažu naš dugoreški i karlovački pjev imamo samo mi i nitko drugi. Međutim, jezik se mijenja, a mijenjaju ga tko drugi nego naši mladi. Da ga ne samo mijenjaju, nego i analiziraju i propituju i arhiviraju, potvrđuju učenici srednje škole Dugaresa, koji su si dali truda i napravili rječnik žargona dugoreških i karlovačkih učenika. A mi smo o ovom hvale vrijednom projektu htjeli saznati još nešto, pa smo ih pozvali da nam dođu na Radio Mrežnicu. S nama su Ena Trupković, smjer Opća gimnazija 4. razred, Tena Naglić, smjer grafički dizajn, također 4. razred, i Josipa Čađavčan, također grafički dizajn 4. razred. Dobro nam došle, djevojke, ili kako u vašem rječniku stoji, mace male trebe ženske koke. Dobro nam došle. Pozdrav. Kako ste? Evo dobro. Prvi puta na radiju, jel mala trema? Malo. Sad ćemo se mi opustiti uz vaš rječnik, nećemo zaboraviti spomenuti da su sa ovim lijepim mladim damama u pratnji njihove mentorice, profesorice hrvatskog jezika Petra Grba i Maja Sokač, no one su s druge strane mikrofona. Sve će nam predstaviti dakle same učenice. Pa evo da krenemo redom, odakle ideja za ovaj projekt? Pa zapravo ideja krenula kada je profesorica shvatila da nas ne razumije, prvo u jednom razredu, onda se to sve nekako nadovezalo na gradivo koje je dolazilo i ideja je lagano krenula. Dakle, sve da bi vas vaši profesori ipak mogli razumjeti. Vi ste krenuli stvarati rječnik žargonizama. Tko je sve sudjelovao u projektu? Sudjelovali su znači dvije srednje škole, Tehnička škola Karlovac i Srednja škola Dugaresa. Točno su sudjelovali znači 1. i 3. razred tehničke škole i 2., 3., 4. razred i Srednje škole Dugaresa. Dakle, vi ste se svi složili i okupili se da biste skupili sve žargone koje koristite i onda ih stavili u jedan rječnik. Kako ste to radili? Kako ste prikupljali građu? Pa u biti to je sve uglavnom počelo u 9. mjesecu, kao što smo rekli, profesorice nas nisu uspjele razumjeti i krenuli smo zapravo tada da skupljamo te riječi i dosta poprilično smo brzo to napravili sve od 9. do 2. mjeseca. Odakle ste crpile te riječi? Gdje ste ih pronalazili, osim iz govora sa svojim vršnjacima? Uglavnom smo ih pronalazili preko svojih WhatsApp poruka, YouTube-a i slično tome, zato jer tad najviše smo upušteni i tada najviše pričamo na tome nego kad smo ovako u učionici. Dakle, skupili ste kad se male ruke slože, jedni su radili jedno, drugi drugo i tako je nastao rječnik. Rječnik ima riječi, ali ima i nekakav dizajn. Tko je bio glavni za dizajn? Znači tu smo sudjelovali mi, znači smjer grafički dizajner, posebno Josipa i ja, koje smo vodile pomoću grafičkog programa InDesign i samo oblikovanje. Dakle, naslovnicu i što još ste uredile za rječnik? Uglavnom, znači, bile su naslovnice, inicijale smo crtali kao cijeli razred 4. B, te smo kasnije još dizajnirali, to je zbacili dizajn na same inicijale i riječi. Osim ovog rječnika u tiskanom obliku, postoji rječnik i u digitalnom obliku. Dajte nam recite nešto malo više o tome. Da, u biti napravili smo i digitalnom zato što je to pristupačnije zapravo svim ostalim dobnim skupinama i to možemo pronaći na stranici škole i jednostavno pristupačnije. Naravno postoji i mogućnost dodavanja novih riječi što je naravno odlično, a i također imamo i tiskovni test. Kako možemo dodati nove riječi u rječnik? Pa uglavnom to dodaje admin samog rječnika, ali naravno možemo predati nekom riječi tako da se ubace. Dakle, vi očekujete da će žargonizama biti još više i više i da će potreba biti da se ispunjava rječnik dodatno? Pa pretpostavljamo da, zato što današnji tineđerski, ajmo reći, rječnik i ti žargoni toliko jako imaju utjecaja danas, tako da će ih biti vjerojatno sve više i više jer tražimo nekakve kratice za sve doslovno. Sve skraćujete, sve nešto predugačko. Da. Dobro, to je dakle jedna od zaključaka do kojih ste došli dok ste radili ovaj rječnik. Zanima me, Ena, recimo, do kojih još zanimljivih zaključaka ste došli radići na ovom projektu? Pa zanimljivo je to da smo prvi put uspjeli doći kroz istraživanje do toga da u našem jeziku, u tim žargonima ima jako puno utjecaja srbizama, što je inače rijetko se o tome priča, obično se govori da se uzima iz engleskog jezika, ali sad zbog ove YouTube scene, influencera i tako dalje, sve više riječi se preuzima iz srpskog jezika.
Inače, primijetila sam da vas u gimnaziji u Dugoj Resi ne zanima samo žargon, nego hrvatski općenito. Kao jezik možete se pohvaliti lijepim uspjesima. Ena, ti si se plasirala i na županijskoj iz hrvatskog, a i kolegica iz drugog razreda koja je također sudjelovala na projektu je najbolja u županiji na školskoj razini natjecanja. Dakle, jedna velika ljubav vas veže uz hrvatski. Tako je, velika. I imaš nekakve planove za budućnost u smjeru tom? Da, voljela bi isto studirati hrvatski. Što te zanima najviše u hrvatskom? Baš Što te je- osvojilo? Jezik, baš jezik, te sve riječi, padeži, apsolutno sve. Dakle, književnost je malo po strani. Da. Dobro, možemo dakle tu ljubav prema hrvatskom ipak zahvaliti vašim mentoricama, očito rade izvrsno. Dakle, mentorice koje su također zaslužne za ovaj projekt su Petra Grba i Maja Sokač, da ne zaboravimo njih još jednom spomenuti. E sad, ajmo se malo vratiti na riječi. Mene zanima koje su to riječi koje profesori ne razumiju. Recimo, i naši slušatelji vjerojatno ne razumiju. Što bi značilo reši? Koja će odgovoriti na to pitanje? Prevedite nam to na hrvatsko, reši. Ili nam daj primjer kad ćemo iskoristiti tako neku formulaciju. Pa u biti to koristimo, sad teško je točno definirati jer dosta često ju koristimo i kad ne bi trebali, tako da na primjer kada napravimo jedan dobar zadatak ili ako smo baš bili epični u zadaći, onda na kraju kažemo reši. Aha, to je kao neki znak uspjeha. Tako je. Dobro, a što bi bio gaser? Znači, u biti to je sad nešto novije, naravno, to bi kao bila popularnija neka zapravo skupina dečki i tako zapravo. Aha, znači Nešto popularni kao dečki danas su elita. gaseri. Ajmo Imaju li reći. oni nekakve zajedničke karakteristike? A to bi vam uglavnom bila Adidas trenirke i nešto slično tome. aha, okej. Adidas trenirka, još nešto, bijele čarape. I tako to je, ili čak i šilterica uz to dolazi. Naravno, neka ona Adidas mala torbica. Aha, okej. Ima takvih u školi, jel tako? Poprilično. Ima ih puno, se vidi. Dobro, imate vi neke zanimljive riječi, nešto što ste vi naučile, a da niste znale? A po uglavnom sve je poznato, ali od jedne riječi koju uvijek i najviše koristimo bilo kao fakat, to je stvarno ili nešto Aha. slično ozbiljno, ali ostalo nam je uglavnom sve To poznato. čak i mi stariji znamo, dakle to nije nešto novo. A nekih omiljenih još drugih hena, tena? Recimo, nema me daviti, kao nema biti dosadan ili Aha. tako neka stvari. Aha, dakle svašta se može naći u žargonu. Evo, preporučujemo svima. U digitalnom obliku on je dostupan, pa pozivamo i slušatelje da ga pogledaju. Još jedno pitanje, onako malo filozofsko. Baš me zanima što vi mislite o žargonu kao takvom. Kako se vama čini, je li žargon nagrđuje ili obogaćuje jezik? Pa definitivno obogaćuje, to su opet neke nove riječi, uvidi se ta kreativnost, razmišljanje, tako da definitivno je bogatstvo jezika. Iako ima loših izraza koji su onako malo vulgarni ili su nepristojni, ali definitivno obogaćuje. Ali sve je to jezik u cjelini. Bile su to Ena Trupković, Tena Naglić i Josipa Čađavčan iz Srednje škole Duga Resa. Hvala vam, cure. Dakle, evo sve što možemo reći na kraju je da učenici Srednje škole Duga Resa stvarno se lijepo nadopunjuju, isprepliču svoje vještine, neki prikupljaju građu, neki se pobrinu za grafički dizajn, dakle, isprepliču svoje vještine, znanja i sposobnosti i krajnji rezultat su ovako zanimljivi i uspješni projekti. Ekipa, evo, svaka vam čast i vama i vašim profesoricama iz Hrvatskog, kao i ostalima koji su vas mentorirali na ovom projektu. Možda se vidimo i čujemo za neke nove prilike. Hvala vam. Hvala. Cijenja.